hajde, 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 hajde. Hodi čure, hodi, hodi, hodi. Hodi mala, hodi, hodi. Vooooović. Vooooović. Hajde, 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 hajde. Hajde čuović. Vooović. Onaj, vidiš, što je seno fino. Što miriše seno. Odavde je planinsko ovo, zna. Razlika je seno planinsko i ovo poljsko. Isto nebo i zemlja. Sad neće bližati sigurno. Hoj! Hoj, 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 hoj! Evo nas ponovo u Bugojnu ovdje, jel' tako? Kako si nam, selam, kako si da te najprije... Alekom selam, dobro Markovar, kod vas? Nama je drago, evo što vas opet vidimo ovdje. Pa haj drago i meni onaj, što ste došli, eto i tako, da zabilježimo, jer to narod voli, jer to ovu vidim, dobro prati i ove seoske manifestacije, što bi ja rekao, vole da gledaju. I vole ovako gledat kad je neko onako dobar čovjek, kad je insan, vole ga vidjeti na malim ekranima tu. Pa jes, baš tako, onaj narod je onaj, općenito ovaj, da reknem, onaj, cijeli svijet je onaj zatrpan lošim stvarima, nažalost to je tako, ide cijeli svijet u pogrešnom smjeru, mi to vidimo i normalno narodu je potrebno fine priče, fini ljudi, ali eto, Bože moj, mi se trudimo da budemo dobri. I trudit ćemo se i dalje, jel' tako? Jest. Evo, pošto meni onako malo pravi poteškoće ovdje kad pričam s tobom ovaj poklon, ne mogu više držati ovu vrećicu. Evo, da ti kažem da je naš prijatelj Garden Centar poslao ovaj mali poklon za vas, odnosno više je za tvoju suprugu, eto, ali... Možda i ti praviš kafe, jel praviš kafe? Nekada urijetko, žena to, ja inače kafu i ne pijem. Čaj popijem, eto, nekad i mlijeko. Eto, može i za čaja onda. More. Evo, super da vas obradujem za kafu i čaj i da popijete, da vam kafa bude još slađa. Jes. Eto, hvala dobrim ljudima uvijek, ja kažem, i da i Bog dragi nagradi. Mi smo se pripremili, jel tako, za odlazak na planinu? Jeste. Pa evo da ostavimo to da idemo pogledati šta je to na planini gore, šta ima onako novo, je li se šta promijenilo ili je sve po staru? Pa ona jedino što se mijenja, vidjet ćete onaj telad ima i tako, otele se i eto, to je to i malo ćemo pričati eto kako nam ivuk napane stoku i eto tako, bilo je toga jedino i medved ljetos je napao jedno i eto, malo ćemo i oko toga reći ovaj, eto. Može, eto. Hoćemo krenuti. Hoćemo ako bude. Evo nas Selmaca na planini, je li ima naziv ova planina možda ovaj ovdje dio? Pa ima, ovo se zove Kruševca, tačno onaj, i ovaj dio na onaj, malo više gore kad odemo, to dođe na tromeđi onaj, Travnika, Gornjeg Vakufa i Bugojna. Neki, hajmo reći, odavde kilometar kad bi otišli, to je taj dio gdje se tri opštine nalaze na tom dijelu. Ima dosta puta onako, hajde putovali smo neki možda 15-20 minuta, nisam baš gledala na sat, ali eto. Pa jest, ima od moje dole kuće iz Bugojna, ima sigurno od 6-7 kilometara, sigurno, ne znam baš tačno, ali tu je neđe ima. Ali evo ti dođeš nekoliko puta onako u toku dana malo da obiđeš, da vidiš šta radi. Pa jesmo, dođemo kad je snig veći, kad je snig, dođemo ujutru odmah, znaš. Ima i tu i muharem, bude pripaži ujutru i na večer. A kad je ovako prošarca, dođemo na večer. Samo obađemo, dadnemo žito i položimo malo. Jer ima ove dosta stare žene se ne pasu. A imam, vidim dole na ulazu video nadzor, snima i vidim uvijek preko mobitela gdje se kreću, šta radi. Nije tako teško, ali tako bitni poljoprivrednik danas. Ima sva tehnologija, sve olakšanje, onako. E, bravo, baš tako, sve insan treba da rasporedi sebi da mu je lakši, samo je do čovjeka. Ima i teški trenutaka, hajmo reći, sjeno i to dok se pokupio, pa nekad i dodi insanu. Ali eto, uglavnom, nije teško kad voliš ovo. I ovaj sistem koji ja držim, na otvorenom sistem krava tele, to je za mene najbolji sistem. Ja to uvijek kažem, normalno ljudi drže, svi oni što vide računicu i misle da je njima najbolje, on na taj način to i drži. Ja kako mogu, je li tako, u skladu sa svojim mogućnostima. Evo prije nego nastavimo razgovor da pozdravimo i našeg prijatelja, je li tako, Muharema. Cesi, kako si? Dobro je vi. Evo, dobro je. Nekako smo te usput tu pokupili da pođeš samo ovdje na planinu. Tebi nije, je li tako, prvi put, dolaziš ti ovdje često? Pa nije mi je prvi put, svaki dan sam ovdje, dođem, ali sad ste me sreli dole u Odžaku jer išli ste naokola, ja pretežno dođem ovdje preko vinjiva. Bliže im nek dole ići, dođem ovdje, obiđem, vidim šta rade, položim, dadim žito i... Tu si sa Selmačom, je li tako, pomažeš? Jes. Evo mi, rekao smo malo prije kad smo bili kod kuće Selmača da je ovdje se dosta toga onako izdešavalo. Rinove, je li tako, doduše bilo je nekih šteta, pa evo da nas malo upoznaš s tim šta se to desilo u proteklih godinu dana otprilike. Pa jest, ima eto novine uvijek, normalno krave se, je li tele, bude i štete nama, težacima, što ja kažem, insanima, seljacima. Uleti vuk, napravi štetu, uđe medvid, napravi štetu i, na primjer, ja to moram reći, žalosno je, najžalosnije zaštite ljudi tu životinju, medvida je nebitno i vuka i dođe on u moje, znači ovo je moja zemlja čobanom ograđena i nanese mi štetu i niko nikome. I što je žalosno, dođe onda ti ljudi, izađe inspekcija i sve i cirkuze s nama. Naš cirkuze, jednostavno čovjeku dođe, ne znam kako bi se postavio prema tim ljudima. Zaštitio si pare, uzma, znam ja da se izdvajaju pare za ta sredstva, masa para i ubije ti, znači ti se, što bi rekli, krvlju se umivaš, bori se, izbori se i meni je ljuncu, ljetos medvjed jednu ubio, sigurno je valjala između 3-4 hiljade maraka, znači bila je pretelivo i niko nikome, došli su mi uvidili i onda su mi poslali za 5 dana odbijonicu da se ne mogu ni žaliti. Pa gdje to na svijetu ima da ti ljudi pošalju da se ne mere žaliti za svoje što ti je životinja ubila u tvom, na tvom. I eto tako je eto. Sve se nekako čovjek, onda što ih je izvao, džabe ih je zvao, jel da, ništa. Pa bravo, baš tako, razočara se. Meni dođe da zovnem na svoju zemlju pa da se s tim ljudima obračunaš, jednostavno baš vidim ljudi da ne mare za tom seljakom poljoprivredom. Znači ništa i ne zanima. I evo baš je se slučaj desio prije 10-tak dana, vukovi su upali evo pa ćemo zabilježiti i kod Alena moga 10 ovaca mu je uništilo, meni je tele jedno iznakazlo, evo borimo se, ne znamo će li preživiti. I ona isto tako ljude smo zvali, nisu ni došao niko da vidi tu štetu i zato se izdvaja, znači i Vuk kad napravi štetu mora da se plati, manje i više, haj meni je mala šteta, ali evo mome prijatelju 10 ovaca, to je ogromna šteta, to je 6.000 maraka, procjenjuje se šteti, ali eto, nažalost da znamo, i čuće glas moj, mnogi, znači mnogi ljudi u Bosni i Hercegovini nek čuju moj glas i političari i svi, i ja sam u politici, nek znaju da se moraju pobrinuti o seljaku na taj način, da se seljak po mom pitanju, da se mene lično pita, ja bi seljaku tom kad se šteta nanese platio, nema priče, jes nije ovo ono, pa dadni težaku insanu bolan, plati mu to, plati mu to goveće koje mu je ubila živina, namiri mu štetu jer on se jadan bori pošteno. Ja, i nekako su i poljoprivrednici, evo tu su oni koji nas hrane, koji su zaslužni za sve ovo što danas imamo u državi, a najmanje se obraćaju. Pa jes, baš tako Evo nam je Alena, samo da pozdravimo. Jesi, kako si? Evo, Alen je tu i on obleta malo i on s motorom, ima i on svoji ovdje, 4 junadi, s mojima su i tako. Hoćemo malo ih obići ovako? Hoćemo, hajmo malo. Sad smo nekako na drugom dijelu ovdje njive, jel tako, ne ove koji su zagrađene, jel to ona ista ili je bilo onda snijeg pa mi se čini drugačije? Stani, onda smo snimali, smo tamo, ja mislim, kontra. Ja blizu dole ove štali što imaš. Ali uglavnom cijelo ovo područje ti njih puštaš da one budu tu. Jest, ima, ogradim ja sa 3-4 čobana, sve po čobanom bude ograđeno, struja, ljeti. I sad je ograđen ovaj dio gdje je šuma, gdje je udarno divljač, ogradim i zimi čobanom električnim, znaš, da ne može prijeći. Jer živina osjeti čobana električnog, znaš. I medvjed i vuk i krme, oni osjete to i dok udari ga jednom neće on više na to, zna. Je li ih uspije kako spriječiti onako, evo, bar da... Pa gledaj, čoban električni spriječava dosta od divljači. Znaš, to bi napadalo više, češći, znaš, ali čoban električni ovo koje je napravio, izmislio, svaka mu čast. To je nešto najbolji, po meni, što je se... Ja, evo, kod nas je, ko što kaže, šuma tu, tu su vjerovatno i medvjedi i vukovi. Pa i jesu, gledaj... Jeste nekad naišli ovako da kad čuvate, kad ste ovdje da naiđu, ili ne znam da... Pa medvjeda jednom sam ja vidio, Alen je možda više puta, kako otac mu je češće s ovcama, on malo više vidi medvjeda. A vuka teško ti možeš vidjeti, to ne može, ja nisam, ne znam jel on, ja nisam... Nikad nismo njega vidjeli, vidimo stope, trag, ali ga ne možeš vidjeti, to je zvijer, to je baš lukava životinja. A ni medvjed nije nešto da je on, hajmo reći, nasilan, toliko upadni. Ali nije sve jedno kad se vidi. Pa nije, to je ja sam jednom vidio, ali to je životinja, strašna, baš... Baš se insan naježi kad je vidi. Nek se oni samo drže svog tamo teritorije, jel da? Jes. To je najbitnije. Ima eto bilo je, jedna je mečka hodala, s 3 mečadi i jedna je s 2. Znaš, i toga je se nakotilo, znaš šta je. I najveći problem je medvida što su mu sasjekla, država je njima sasjekla svu šumu. Evo sad trvena je šuma, vidimo mi, nije niko budala. Nemaju oni šta jest. Mečka, kaže, mečka sišla u grad, kaže, gunja, evo, na nas motoriste, galame, kaže, motorist, irel, ma nije, mora, tražbalan, jest. I siđe doli, ko gaji žito, ko kurze, siđe, ide, dobro mu doli, šta će, fino. Jer nema, vjerujte, kruške su, nažalost, i narod je, normalni naš narod je sasjekao kruške, trišnje, i nema mečka šta da jedi, normalno ona mora trase. Jao, potraža da hranom suče, sigurno i do grada. Jest. Spomenuli smo malo i tu državu i to da se baviš politikom. Jesi uspio onako nešto, evo, da se promijeni nešto i u Bugojnu ovdje i šire? Da dovedeš do nekih promjena? Pa gledaj ovako, nisam ja kao Selmaca uspio ništa da promijenim. Jedino sam narodu, ja mislim, otvorio oči da vidi kakva je to bagra, kakva je to mafija. Ja to nazivam tako, to je bagra. Ružno je tako reći, ali jest. Imaš ti pare za poljoprivredu gdje se izdvajaju, piše tamo, evo naš, uzet ću primjer, kaže 450.000 za ovu godinu da izdvajaju iz opštine budžeta, za seljaka nisu, lažu, to im ja javno kažem i za govornicu iziđem, lažu oni, dadnu možda 100.000 i ti 100.000 ne mogu da izdvoje, kaže fali para pa skraćuj seljaku. Ali eto, gledaj jednu stvar, onaj moje nijet iskren, moj će nijet pobijeti kad tad, ja to uvijek kažem, pobijeć će iskren nijet kad tad, ali treba vremena, ja sam svoje zdravlje narušio zbog toga pravca iskrenog. I ja se nadam da će doći to, da se mene lično pita, bilo bi puno drugačiji. Znači, jer sad ti kažem, ima para, naš je budžet ovu godinu 14, kažu, i pol miliona. Evo ja pitam, šta je narod vidio od toga? Ima li nešto da je se promijenilo? Od tog povećanja, od tih. Evo četvrta godina sam u općinskom vijeću našem Bugojnu. Koliko sam ja mogu kroz papire vidjeti, od 60 do 70 miliona su potrošili. Šta su uradili? To je sila para. Znači 60-70 miliona. Šta si uradio? Šta si donio? Šta si doprinio seljaku? Pa jeste, izgradile se ni ova privatni, tako zgradu naprave sebi privatno. Jest, to je tako, bravo. Vikendice oni sebi naprave fine, naprave zgradu fino sebi. Put do vikendice. To, bravo. Ne znam, eto da ima neko od njih ovdje vikendicu, možda bi ovaj put nam asfaltirale, ali pošto nema Selmaca i ne mora, eto, zategnit ćemo. I sad je atrakcije im, znaš kako, kupuju ovu staru zemlju bagatela i prave panele, elektropanele, i tu se oni ugrađuju, tako države uzmu, a neće čestit insan seljak dobit, oni dobiju i tu po 2-3 miliona i tako to ide. Nažalost, to je tako i gledaj, dok je narod taki, šta ja mogu? Ja sebe sam ponudio ko Selmacu, ostao sam Selmaca, uvijek isti, nakav kakav me narod zna. Prije 3 godine, 4 mog političkog angažmana, uvijek sam isti. Sad je do naroda, hoće li Selmacu ili neće, to je do njih. Ako Bog da i naredne, evo i 4 i 8, kako planiraš? Pa evo vidi ovako, da budemo jasni, idu sada ovi izbori, ako Bog da, bit ću ja tu, ja ću se opet kandidovat, do naroda je sad. Narod, da budemo jasni, Ivo ću biti jasan, izabere iste narod, mene neće više tu biti, ako izaberu iste ove štetočine 30 godina koji ruše svoj narod, svoj nebitno muslimanski narod, oni znači ugnjetavaju, ruše. Nije nama niko došao sa strane, što mi napadamo, kaže Hrvat, Srbi, nije u našoj čarši, nama ne smetaju ni Hrvati, ni Srbi, ja sa svima dobro pazim, nisu oni nama našu čaršu uništili, znači uništili smo mi, znači 30 godina koji u ovoj čarši vladamo, sve smo uništili, onda pričamo i dođu evo ove godine, izbori, dođu ljudi pred izbore, pričaju kako će oni napraviti nešto. Nemaš ti pravo pričati, legendo. 30 godina si, ništa nisi napravio da promijene zagodnu, ne mereš. Ma ne mereš. Ali evo ti si pokazao da ko pojedinac, onako evo i sa svojom tom ekipom dobrih ljudi, da možeš nešto onako napraviti, promijeniti. Iz vlastitih sredstava obnavljali ste put više puta, tu ste, ne znam, i raskrčili neko igranje i sve. Gledate onako da bar put i te osnovne onako stvari za život čoveka, da to bude bar uredno. Vjerujte, baš tako. Inače sam dobre duše da pomognem svakom koliko mogu. Pa normalno živim za to. I sevap je, i Bog nas duži da put okrešeš, da zategneš, da vodu dovedeš. Znači, evo nastojim da budem drugačiji od ti sviju. evo, hvala Bogu, svojim sredstvima, nebitno, uradiš put, naspeš, pomogneš nekome, jednostavno hoću da pokažem ljudima da može drugačiji, može. Ja sam, ponosan sam na sebe, ljudi to vole, ima ljudi, masa, cijeni mene, voli me narod, ovako kakav jesam, vide ljudi normalno, s malim stvarima, ljudi su sretni puno. Razumiš, ali to je tako kako jest, mi ćemo se boriti onoliko koliko može, a Bože moj, evo rekli ste, oko mene uvijek 10 ljudi koji žive sa mnom zajedno materijalno, koje pripomognem onoliko koliko mogu. Znači, nastojim da ljude oko sebe pomognem. Eto, volio bi da imam snagu veću, da mogu više pomoći ljudima, ali Bože moj, to je tako kako jesti, idemo dalje. Ako Bože, tako Bože zdravlje, evo s obzirom da ti je onako i narušeno zdravlje zbog te politike, kažu kad pošten i iskren čovjek uđe u politiku, obično zdravlje strada. Pa jest 100% to vi ne možete jednostavno, ne možete zamisliti kako to ljudi svoj narod gaze. Kako to funkcioniše? Ja to ne mogu u svojoj glavi da stvarim nikako. Da moraš toliki biti, ružno je reći zločinac na svojim narodom, ja to kažem, kako moraš to boliti? Haj, nek si uzeo godinu, 2, 3, 4 i 5. I 10 nek si uzmu o sebi, pa daj malo narodu, odvoji, dadni, bolaj, neki taj narod, evo raseliše nas, vidiš ti, ovo je sve pusto. Evo selo tamo, Pavice moje, to je nekad vrilo puno bilo. Sve ljudi odeše, Hrvatska, Slovenija, Austrija, Njemačka, napušiše. Ovo je se sve koslo, pogledajte ove ljepoti. Sve je se koslo, samo ja to sad držim i pokosim. Ja bi najsretniji bio ko prije, ovdje sam iza rata, sjećam se, čuvao dedne krave, tu sam, dedom je Ispavica, mama iz Ođoka, čuvao smo ovdje krave, po 20 nas je igralo se lopti, tog se sjećam, to je život bio. I zato im ja žudim, to me boli. Toga nema više, nažalost. Nema više svi vani i to nije samo zbog toga, hajmo reći, zbog tih plata i svega, nego više zbog te nepravde, što se ne može to podnijeti više, ne može se gledati. To si dobro rekla, znači ne ide ovaj narod iz Bosne zbog para što nema za rad. Jednostavno ne može gledat, ne može više teror gledat. Ti plaćaš zdravstvo, evo ja nemaš pravo na zdravstvo. Nemaš ni na što. Sve državi uredno, 20 godina firmu imam privatnu, svoju. Marke jedne nisam državi nikad dužan ostao. Platim zdravstvo, nemam pravo na zdravstvo. Samo se zapitaš šta je ovo, gdje živiš, kome daješ. I gledajš i to me boli. Ljudi koji ostane državi dužan, poreza 1, 2 miliona, kaže daj ga nagradi, gdje nek bude ugledni građanin ove opštine ili oni. Gdje to ima na svijetu? I ti mu plaketu daješ uspješan i dadneš mu plaketu uspješan. Čovjek dužan državi 1, 2 ili 3 i digne kredit 1, 2 i kaže evo ga uspješan on. Znaš, onaj čestit insan koji se borac bori, što kažem krvlju se umivan, nema, kako. I poticaje te sam ganjao, poticaje na ovu stoku. Evo, u mene je domaća buša, preferiram tu našu izvornu bušu, da je gajim, nemam pravo na nju dobiti, kako ću dobiti poticaj jer moram tamo priložiti papire da je veterinar osjemenio, kad nije, ako ja budem osjemenjavao ove krave veterinarski, onda izgubi ja pravu onu izvornu pasminu jer bik ne plodi, to je. To je ono, oko čega bi se ljudi trebali pozabaviti i pobriniti, da napravi. Evo, svi oni razumiju moj jezik, evo, koji su ti u poljoprivredi, i čuće oni moj, glas. I sješću ja s ljudima, evo, imat ću i priliku da sjednem. Ministar je sad što je iz poljoprivredni, federalni, iz stranke gdje sam ja, evo sada, pa ću mu reći ove stvari, nadam se da će poslušati, jer tog čovjeka znam i on je bio težak insan i zna on šta boli seljaka, šta boli ove ljude i nadam se da će promijeniti bar nešto. Ne moramo mi to, ne možemo mi to 100% zaokrenuti, to je teško, ali moraš bar 20-30% da zaokreneš da se osjeti. I mala promjena je promjena. Evo ovdje imamo, je li ovo? Prinova, malo se plaši. Ona je odjeto, sljunica, onaj, od ovo je materova bilova, onaj, djunca, ona mi je od mizote jednog, imao sam mizotu, bika, finog, onaj, i ona je od njega. Gdje su bikovi, plavota, gdje su? Plavotu sam onaj, prodao sam plavotu, ljeto su u Hercegovinu, ljudima je to uzijeli su ga tamo, onaj... Jel ti bilo žao? Pa gledaj, jes mi malo bilo žao, znaš što mi nije bilo žao? Kod mene je Vo bio ovaj 8 godina, bo sam ga većinom u okruženju ovdje i kod sebe na Koridi. Ljudi govore da mi ne valja taj plavota, da mi je slab Vo, a nisu smili sa njim bost, ja sam i plaćao, a kad su oni mene zvali da ja kod njih bode, ponižavali su me, znaš, cijenama, to je nažalost tako kako jest, onaj, trenutno, onaj, ja platim protivnika 3000 eura, bubam otprilike 3-4 i moj Vo pobjedi tog Vola i ti meni daješ onda 1000 eura. 3 puta manje, pa ako je to realno, onda budi insan i reci ne valja Vo, mora ne valjat Vo. Platiš, pobjediš ga i ne valja Vo i idemo dalje. Opet ostajemo ljudi, nećemo se svat. Pa ja dokažeš. Platiš mi koja tebi, pobjediš ga, ti ruku pružim, idemo, život ide dalje. Biće bolan volova, volovi će se rađati, slabi, dobri, svakakvi, ali samo mi ćemo ostati insani, djela ljudi i naš će nestati, ali eto, djela će ostati za nas. Ja malo se čovjek razočara, znači plavote više nema, kako je za ostale ovo? Je li Miza tu? Pa jes, Miza je dole kod nje, samo sam je tamo zasušla je, pa kod nje kuće sam pretrao među junce, tamo gdje smo naišli. Miza je u životu tu, ja mislim, ne znam, će li moći ostati s tebe na 2-3 puta je vodila, vjerovatno starost. Ona je vamo čusta, njoj je 17 godina otprilike, tako. I ima ovdje Feđin mi od oca, Putalj, to je dobar Vo, na Koridama nije gubio, znaju ovi kordaši svi da je dobar Vo, eto stalno me zovu, za njeg traže da prodamo, pa nećemo trenutno, Vo je dobar dokazan, imam junaca još fini, volova ima, Bog je dao dobri, i eto ljudi stalno zovu ovako. Ali evo Selmaca, tu tvoju iskrenost su baš nekako svi ljudi prepoznali. Postao si evo poznat onako i na YouTube-u, ljudi vole da te gledaju, vole da te slušaju, ali si postao poznat i na TikToku, je li tako? Pa jes, eto. Da malo se evo prisjetimo šta je to. Pa jes, eto ima jedno, ajmo reći sada je godina već motore, malo smo se uključili, krosare vozimo i to je fino druženje. Neopisivo, ja vam ne mogu opisati kakvo je to ispunjenje duše i srca, da se ljudi izdružme i voziš motore te po prirodi. Normalno Ivo da kažem, ima i lovcima smetamo, ja shvatam ljude da im smetamo, možda i to u potpunosti razumijem, da budemo jasni, da se ne bi svađali ili nešto. Uvijek ćemo stati po strani, skloniti se ljudima, ne treba se svađati niko, zavađati, uvijek ima fina beseda. Da nađemo zajedničku, ja to poštujem i cijenim. I eto, jesmo igrom slučajama snimali cirkuzli, eto, Salkan je atraktivan, sad uvijek me svak zove Salkan. Salkan je, eto, to je atrakcija, postala, prepoznaju ti. Jest, i što sam najviše sretan u tom TikToku imam sad, i ja sam malo na TikToku se javim, i što mi je drago srcu, što sam unio tu i malo druge strane, ja mislim pozitivnije i ljepše strane TikToka, da se Bog dragi spomeni, ja uvijek imam običaj reći Bože la ilaha ilala, pa da ljudi spomenu to. Vidim većina ljudi, grišenje, ja to ne volim. Grišit, laja da izviniš, razmišljati. To meni ne pristaje. Pogotovo su mladi nekako više na TikToku. I najviše mene djeca prati. Ja gdje god dođem u školu, na selo, na koridu, god djeca salkane lete, salkane, zna. I to mi je drago što djeca to prati i moraš normalno vagat šta ćeš reći. Jer će to djeca prepisat. Svi smo bili djeca i prepisivali smo. Sve ovo što radimo i što imamo mi smo prepisali od nekog. I u mene je ovo držao, evo stoku općenito, dedo, pradedo mi držale hajvan. Ja sam s njima to i na volove, na kolavice popni s pradedom. I ostalo mi je to u srcu, u duši, u sjećanju. Tako i toj djeci. Ostao je taj salkan na taj način i oni to, eto, onaj... Evo kad si spomenuo da si to nekako naslijedio od svojih i preuzeo, hajmo reći, od svojih predaka. I otac je li tako i bavi se, radi u elektru i čuvao je, imao je svoje bikove. Vjerujem da nekako postajemo ko svoji roditelji, htjeli to možda ili ne, ali postajemo nekako. Pa bravo, jest baš tako, moj otac, oni kad su, evo u Bojskoj, Bojska je ovako poviš od prilike nas. Tu smo isto bili, odatle su moji, on je držal su i ovce, držal su i stoku veliku i bikove i ovce je on držal pa su čuvali vamo gore, znaju ljudi, Savog kraja Radovan, čuveni Radovan, Narodovanu je čuvao tada ovce, po 100-200 komada, nebitno, ali eto uvijek u mene stari pripovedi Ferid, ovca je najčestitija para, najčišća, samo je teška. Teška para, mora za ovcom uvijek kisniti, hodat, to je tako, ali nema bar četlije pare od ovce i čišće na Dunjaluku od nje. Znači sva poljoprivreda je čista, to da smo jasni, ali je ovca malo zahtjevna. Znaš, ona hoće da se čuva i to je tako. Hvala ti, Selmača, na ovom lijepom razgovoru. Ako Bog da nas zdravlje i vrijeme posluži, pa da ponovo dođemo ovako u Bugojnu da se malo ispričamo. Da snimimo ovu ljepotu. Ako Bog da, nadam se, eto ide sad nam, valjalo bi ljeti, ako Bog da, kad ozeleni sve, ovdje je puno ljepše kad ozeleni pa ćemo zabilježiti ovu ljepotu što si rekla. Nema ljepše zemlje na svijetu kod naše Bosne i vake prirode, ovo nema niđe. I ovdje je Bog u nas dao to sami izvori, to su vrila. Kud god kreneš voda samo vriji. Bog je dao tako, ne mora ljepše biti. Još samo da svi onako cijenimo zajedno ovu svu ljepotu i ovo što imamo. Pa bravo, baš tako, Bog do da cijenimo svu ovu ljepotu, svi. Najviše po meni najveći se nemar prema šumi ovoj. Tu je najveći nemar, to bi trebala država spriječiti, masovno uništenje šume, sjeću, jer zbog tog izvori neki presušuju, gdje mi znamo da su bili, gdje je sasjeklo, presušio je tu izvor za mjesec, za dva. Presuši, oko toga bi se morala najviše država da pozabavi o sjeći šume, jer to se sjeće masovno, nagolo, bez ne znam, nikakvih pravila, bez išta. Bez ikakvih kazni. Jest, bravo, baš tako. Hvala ti puno na ovom divnom razgovoru. Hvala Bogu dragom, eto, želio bi da pozdravim, poselamim sve dobre ljude koji će ovo gledat nas, eto i vas koji dođete, snimite ovo fino, ovako, da narod vidi jer voli ovo narod. Normalno, većina populacije je odrasla uz ovo selo, uz stoku, mada je, kažem, drugačiji sad sistem života, ali eto, Bože moj, ima nas još koji ćemo držati. Vole se neki prisjetiti, ali neki vole vidjeti kako je to bilo ranije. Bravo, baš tako, baš tako. Vrijedilo je svakako putovati otprilike 5 sati, evo, da dođemo, da popričamo i da snimimo ovo sve. Hvala ti puno. Hvala Bogu.